Hvala svima koji pratite ove naše podcaste i svima vama koji pomažete ovaj naš rad i ovu našu produkciju. Dragi prijatelji, moj današnji gost je kolega novinar Robert Valdec. Robert, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, Marko. Hvala ti lijepa, ne? Kada si me pozvao. Da si još u onoj serijalu Istraga, ako se ne varam, koji je išao prije davno. 10 i više godina, sasvim sigurno bi sad bio u Splitu i bavio bi se ovim slučajem. Aha, kako da kažem, osvetnički pohod ili što već je bilo, dakle, ovaj momak je dakle, jedan strašan događaj, troje mrtvih, jedan mladi život koji sad ko zna kakav će imati epilog nakon suđenja i tako dalje. Reci kako ti to izgleda? Pa gledaj, mogu govoriti na temelju dostupnih mi informacija. Dakle, informacije... Ali znamo da imaš ipak malo... Pa imam možda korak dalje od onoga što je objavljeno, jel, što možeš saznati iz javnih izvora, jel? Dakle, iz javnih izvora navodno su ti momci reketarili njegovog brata koji je narkoman, jel? Koji mi je bio dužan lovu za drogu. Pretpostaviti je da ako je netko narkoman i uzima na džemdo, na dug robu, da ni nema novaca da im vrati, ali ima brata koji plovi na brodu, koji vjerojatno, ne vjerojatno, nego sigurno ima i plaću nekakvu, pa su krenuli mu i na brata, jel? Da će se naplati od njega, međutim, očito su naletili na krivog, ne? Čitam po Facebooku, naravno, koji svi mi, reakcije svakakve su, ne? Ima puno tih dušebrižnika koji se sad skanjuju, koji su šokirani, ne smije se to tako, zašto institucije ne rade svoj, da su institucije radile svoj posao, do toga svega skupa ne bi ni došlo, jel? Ono što sam uspio saznat, dakle, iz nejavnih i neotvorenih izvora je da su barem dvojica od ove trojice ubijenih, ja dakle ne poznam nikoga od tih ljudi, ne, međutim poznam i dobar sam prijatelj sa jednim policajcem koji je dvojicu od te trojice imao prilike privoditi, jel, zbog raznih kriminalnih aktivnosti, kojim je to ispričao, dakle, nisu bili nevini. Dobro, ja ne kažem da je kazna smrtna za to primjerena, međutim, očito je tu bila nekakva kap koja je prilila čašu u tom momku, ne, koji isto tako nije djevica, jel? Međutim, nema, koliko znam, dosije nije kriminalac, dakle, već koji je radio, ne, na tom brodu. Da, tu su neki prekršaj, nešto... Prekršaj, nekakve, da, očito je to jedna problematična bila i obitelj i sve skupa, međutim, svako od nas reagira drugačije na neke dobro, stvari. Dobro, kad to bi malo onako sociološki ocjenjivali, je li taj čin, ona neka stepenica koja je sada hrvatsko društvo preskočilo, nije prvi put, ali to je možda ovako neka najdrastičnija situacija, sudeći opet prema onome što iz medija možemo i ovako nekih priča saznati, da je, dakle, krenuo nekakav, da je čovjek uzeo, kako se kaže, zakon u svoje ruke. Ne? Je li to sad zapravo put u neki prostor onoga što se zove divlji zapad? Pa mislim da nije, da se nije dogodilo, da se neće dogoditi, niti promijeniti se neće ništa značajno. Dečko će završiti, naravno, na robiji, jel? Zadnja informacija koju sam vidio da je i na psihijatriji, jel? Da ga to sve skupa potreslo. Glupo je govoriti kvalifikacije nekakve dijagnoze, ne, međutim, netko je sigurno je bio bitno smanjeno u računji, fak je uzeo
Kalašnjikov, ne, i rokao po gradu, po ljudima, ne, ali je znao koga će i očito je bio vrlo precizan, budući da su sva trojica mrtvi, jel? Ne? A rafalna paljba je bila, čulo se, ja mislim, i na jednom videu nekakvom, da je rafalno pucao, pa... Sreće da niko drugi nije stradao u gradu kad se tako... Pa sreće da nije nitko drugi stradao u gradu, ali velim, budući da ih je ubio svu trojicu, jel? Ako ništa drugo, dečko zna gađat, ne? Da. Jer nije jednostavno sa Kalašnjikovim koji je podešen na rafalnu paljbu biti precizan, ne? Da. Malo me to ono sve zgupa kad sam to, znaš, jer tu se sad miješaju se ono različiti osjećaje, znaš, ono... Pa je. Kad cijeli niz nekih situacija koje se događaju, pa nemaju onaj pravi pravosudni epilog, pa su to neki postupci koji se ili ne pokrenu, ili ako se pokrenu, padaju recimo u žalbenom postupku ili na Vrhovnom sudu, pa sve ide iz početka po više puta čak. I zapravo promatraš hrvatsko pravosuđe koje jedan te isti slučaj obrađuje 3, 4, 7, 8 puta, nažalost ima i takvih slučajeva, gdje je dakle, na isti slučaj, pa presuda pada, pa ide iz početka, pa se pojave neke nove okolnosti ili se ustanove neke proceduralne greške. I onda se pitaš, čekaj malo, kako to da ti neki suci koji naprave takve gafove, da im presuda padne u nekim proceduralnim greškama, kako to da se prema njima ne otvori pitanje njihove kompetentnosti? Znaš, jer recimo, to kao da ti ili ja koji nismo pravnici sjednemo za stol i sad sudimo i nama bi možda pala presuda, a možda bi prošla, znaš, u nekoj proceduri koju bi ad hoc naučili, ne? Pa gledaj, dobar dio sudaca očito živi pod staklenim zvonom i potpuno izoliran od stvarnosti, ne znaju šta se događa, ne? Evo ti primjera konkretnoga, vezanog za Split, ne? Policajac koji je radio na uhićenju jednog kriminalca i kojeg su locirali i ganjao ga je autom, civilnim autom, na koji je stavio rotaciju. Ja? Ovaj mu je bježao, na koncu se čovjek, taj kriminalac, zabio u nekakav zid u tom bijegu. Na sudu, županijskom sudu, dakle županijski sudac ili sutkinja, znam je li ili jedno ili drugo, ali da baš ne idemo u detalje, da ne bi detektirali točno otkud mi informacija. Tip se branio da je on bježao zato jer nije on znao da je to policija, nekoga ga ganja s rotacijom. Na što je sutkinja, ajde sad sam rekao, ne, mrtva hladna rekla da ne bi ni ona, jel, mislila da je to policija, ne, mislim, dakle, van pameti, ne, i čovjek je oslobođen, ne, pušten je, ne, zato jer on je bježao, zato jer on nije znao da ga policija ganja. Ne. Mislim, čudni su kriteriji u pravosuđu, doista, ne, ljudi puno spominju, ne znam, kako mu je ime, šta s gliserom, Horvatinčića, jel? Koliko, 2 ljudi, jel? Je stradalo, ne? Nikom ništa, ne? U krajnjoj liniji ovaj jedan od ubijenih je... Ovo sad je osuđen na kraju. Da, na koliko, što? Pa 4,5 godine. Bezuvjetno, jel? Dakle, to je manje od 5, dakle sad idu žalbe tek, ne? Čovjek je u godinama već, jel? Jedan je pogazio djevojčicu od 8 godina koja je smrtno stradala i pobjegao, ne? S motorom je satran. Koliko je služio? 2 godine? 3 godine. Ne? Šta će biti s ovim dečkom, ne znam. Ne? Međutim... Da, ali tu kao da su sad... Znaš, uvijek se postaje pitanje ko je kriv, ne? Dakle, ko je odgovoran, ne? Da li je to... Da, uvijek će to biti društvo. Pravosuđe će reći da optužnice nisu pripremljene, da policija nije obavila svoj posao, da odvjetništvo nije izvelo cijelu istragu kako treba, odvjetništvo će prebacivati na sud, policija. Dakle, tu cijelo vrijeme se bježi od
od odgovornosti ili možda zaista ta odgovornost je podijeljena. Međutim, što god da jest, činjenica je da se događaju ovakve stvari, da je to onako jedno pomalo, neću reći anarhično društvo, nego društvo u kojem se zakoni selektivno provode, ovisi o tome o kome se radi. Ne? Znaš. Evo, primjerice, ja imam dakle, onaj slučaj kada sam na Z1 televiziji odjavio emisiju vezanu uz pjevanje četničkih pjesama u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Dakle, skrenuo sam pozornost na neke pojave koje bi Hrvatsku državu trebale zanimati, s obzirom da smo sa tom ideologijom ratovali prije 30 godina. Taj postupak još uvijek traje. Ja sam, evo, prije nekoliko dana sam dobio obavijest od DORH-a da su sada završene istražne radnje. Sad zamisli, nekoliko tamo ljudi u DORH-u bave se, dakle, i tim slučajem, o nečemu što je bilo prije 4 godine, o nekakvoj odjavi koja, ne znam koga je ona... Gledao sam, čini mi se, tvoje saslušanje, jel, u DORH-u, Eto, recimo, da, jer tu, znači, ja sam, znaš, ne znam ja koga sam ja poslao na naselje. Bio sam ponosan na tebe, ne? Hvala. Jer sad, znači, onda kad pogledaš zašto ja, ne, znači, zašto toliki angažman, što je to toliko dramatično što sam ja učinio, zapravo ja bi trebao biti u cijeloj priči svjedok, a optuženik bi trebao biti netko drugi. A onda sam ja zapravo netko koji donio vijest, prenio vijest u statusu za sada osumnjičenika. Evidentno je problem u pravosuđu. Ja mislim da svatko ko nas gleda, možda ne svatko, ali 95% ljudi ima nekakav slučaj osobni, vezan uz hrvatsko pravosuđe, koji bi mogao navesti kao argument da tu nešto jako ne valja. Ja ih imam masu. Ne, od nekakvih banalnih stvari, ne znam ja ne živim u Zagrebu više, naime već dosta dugo, gdje mi dođe poziv za sud lokalni tamo gdje živim, bez veze za krivo parkiranje. Tuži me Zagrebački holding, jer nisam platio kaznu za krivo parkiranje. I dolazi vježbenik ureda Hanžeković i partneri, nekakva curica koja se vjerojatno do tamo izgubila 3 puta. I ja pitam pred sucem, rekao, prva stvar na fotografiji uopće nije razvidno da je to moj auto. Rekao, jeste vi mene obavijestili? Ja nisam nikad našao ništa ispod brisača. Veli, jesmo i slavodobitno pokazuje da su mi slali ne znam kojeg datuma obavijest, jel? Na što ja vadim osobnu kartu iz koje je razvidno, jel, da sam ja prijavljen u to vrijeme i imam dokumente na potpuno drugoj adresi, ne adresi, na drugom gradu, u drugoj županiji. I sudac naravno ga odbije tu presudu, ne? Međutim, taj ured koji ima ne znam koliko vježbenika, cijelu vojsku i imaju vremena, se žali na tu presudu suca u moju korist i onda dobijem pravomoćnu presudu županijskog suda da sam dužan platiti na koju više nemam pravo žalbe. Eto, to ti je pravosuđe. To je banalna stvar, imam ja i puno ozbiljnijih stvari. Nažalost imam ja, jer u ovom poslu, često puta dok razgovaramo moramo onako ko po jajima hodati. Ma da, pa pazi, ja imam stvar koja je ozbiljna, koja se vuče od 2005. godine, po sudovima, gdje smo prošli sve žive instance, naime na sudu sam sa bivšim EPH-om, današnjim Hanža Medijom, gdje u momentu kad je trebalo biti presuđeno definitivno, dakle došli smo do Vrhovnog suda koji je presudio u korist moju i vratio natrag na prvostupanjski, pa se onda sutkinja htjela izvući iz tog predmeta jer se boje se medijskog koncerna, holdinga, jel? I onda kad je došlo, više se nije moglo izbjeći donošenje presude, onda im je Slavko Linić otvorio predstečajnu nagodbu i ošlo sve k vragu. I to ti je pravosuđe. Dakle, 15 godina je prošlo od onda. Dakle, još nemamo sudske odluke. Da, pa evo, ovaj moj slučaj prije 4 godine sam ja navodno pozivao na nasilje, sad ja ne znam
kakav je to poziv ako su u 4 godine nitko nije odazvao, ne? Dakle, svi su samo živi, zdravi i tako dalje. Ne, problem je definitivno, evo, vratimo se na Split, dakle, nije problem ni u policiji, definitivno, ne, problem je da i policajci izgube volju, ne, mislim, ne volju, ne, nego shvate da je to besmisleno riskirati u krajnjoj liniji svoj život, jer ti dečki su, ako su nakoksani, nadrogirani i naoruženi, jel? U stanju su ga svašta napraviti. Osim toga, temeljni policajci koji rade tamo, krim policajci koji su iz Splita ili bez obzira da li se to radi o nekom drugom gradu, svi se međusobno znaju. Mi smo mala sredina, jel? Ne? I šta sad da se taj policajac radi, ne? Kad uhiti tipa i onda za tjedan dana ga vidi opet na cesti koji mu se smije u lice, jel? Da. Ali recimo na drugoj strani imamo nešto što po meni bi trebalo ući u govor mržnje, a ne dobi nikakav pravosudni epilog. Evo recimo Krešo Beljak objavio status, ne znam si to vidio. Naravno da sam vidio. I nije mu to prvi idiotski status. Mislim da se tu ni ne radi a čekaj da pročitam samo. O pravosuđu to bi prije psihijatrija trebala po onome što dakle, prema mojim iskustvima, tu bi pravosuđe trebalo reagirati naše. Bi, ali mislim da kad bi ga vještačili psihijatri, da bi ne bi završio u zatvoru. Evo ovako, dakle, referirao se na neku raspravu, ne stavio preko 100, kaže, očito nije dovoljno, vidjeli smo tko je radio s Anja i tko je uzrokovao ratove od 1991. do 1999. Tko? Fašisti u bivšoj Jugoslaviji i drugim zemljama koji su, nažalost, pobjegli UDBI. Dakle, on je odgovorio, referirao se na status gdje jedan čovjek rekao da su baš preko 100 emigranata ubili izvan Hrvatske i sad on kaže da je 100 premalo, ne? Znači da je... I ona mala iz obitelji Ševo isto vjerojatno je kriva za rat 1991. koju su roknuli u Italiji, jel? Čini mi se. U Italiji, u Trstu. Sad, to je sad zanimljivo, znaš, dakle, čovjek, šef jedne parlamentarne stranke, znaš, čovjek koji, kada je Zoran Milanović pobijedio na predsjedničkim izborima prije 2 tjedna, bio je uz Hrga i jedini tamo koji je trčao njemu da pruži ruku. Dakle, to je čovjek koji se sada tu nalazi u nekakvom užem krugu ljudi koji su, evo sad, zauzeli jednu polugu vlasti u Hrvatskoj i koji sasvim sigurno u kontekstu skorih parlamentarnih izbora apliciraju na određeni broj. Gle, ja se čudim članovima Hrvatske seljačke stranke što uopće trpe, što su uopće stavili takvog čovjeka na mjesto predsjednika te stranke. Imao je on svojedobno, ja mislim, nekakve statuse, da li to bio Facebook, Twitter, nešto gdje je ono kuku i motiku na dijasporu, kao šta će meni dijaspora, to treba ukinuti, glasovanje dijaspore i tako, ne. Zaboravljajući činjenicu da je on predsjednik Hrvatske seljačke stranke koja je nasilno ukinuta 1945. i koja je djelovala isključivo i samo u dijaspori sve do 1991. godine. Dakle, ne bi ni te stranke bilo da je odnos prema dijaspori bio takav kakav bi si on, mali Krešo, htio da bude. Jel? On je, evo, nedugo nakon što je ta njegova objava izišla u javnost, sad pokušao malo reterirao, pa je rekao da je krivo shvaćen. Sad, kako krivo shvatiti ovaj navod stoji premalo, ne? Dakle, očito nije, kaže, nažalost pobjegli su UDBI, ne? Kaže, 100 očito nedovoljno. Šta je tu krivo shvaćeno? Kako se to može nešto... Ma ništa nije krivo shvaćeno. Kako to može kakav drugačiji značaj? Očito mu je netko rekao da je malo smiri se, ispriča se, probaj damage control napraviti. Ne? Ja se iskreno nadam da će ga se riješiti predsjednik budući ili sadašnji, još nije, jel? Da će ga se Milanović maknuti od sebe. Ne? A čudi me da članstvo i glasači
Hrvatske seljačke stranke, ne, jedne stranke koja ima izuzetno časnu prošlost, uopće toleriraju takvu osobu. Mora da se Stjepan Radić u grobu okreće kada pročita ovakve izjave, mislim, to je... U krajnjoj liniji njega je terorist smaknuo, u Beogradskoj skupštini. Upravo to, da, pa dakle, jedan iz te škole, ne? Ali još jedan iz te škole koju je Beljak završio, Nenad Stazić, zapravo ima isti način razmišljanja i promatranja na ove neke teme. Nekad je napisao onu izjavu da 45. partizani nisu dovršili posao, ne? A gledaj, mislim da je to ista nekakva kategorija ljudi kojima bi se trebala baviti psihijatrija. Ja se začudim, znaš, većina ljudi uopće ne zna ko nam je na vlasti, ko nam sjedi u Saboru, u vladi, po ministarstvima, ne, to su totalno podkapacitirani ljudi, ne, koji jednostavno ne bi tamo trebali biti, koji ne bi mogli, ne znam, biti predsjednici mjesne zajednice ili kućnog savjeta, a kamoli obnašati nekakvu funkciju državnu, jel? Dakle, upravljati našim sudbinama. Mene sram kad to gledam. Ali je li to samo posao za psihijatriju, kako kažeš, ili tu, znaš, ako netko kaže da je 100 bilo premalo, da očito nisu obavili posao UDBA, da ovaj kaže da partizani nisu 45. obavili posao, zar nije to onda nekakav poziv na nas, jer ako ovi nisu obavili, onda će ajmo mi obaviti posao, ne znam, nije to onda izravan poziv na nas. Pa je, naravno da je. Ma gledaj, to je, ako govorimo o Beljaku, to je jedan arogantan, bahati tip koji je i gradonačelnik Samobora, i ja potpuno podržavam svog prijatelja, dragog, kojeg pozdravljam ovom prilikom, doktora Hrvoja Tomasovića, koji je na Fejsu napisao da bi mu vrlo rado razvalio jednu šamarčinu, ne da ga sretnem. Da, vidio sam to danas. Ja sam mu još dodao, rekao, ti ga zruši, ja on ga zgazim, ne. Ali to je u šali, jel ne, to nije govor mržnje, to je više ovako pošalica. Da, ali dobro, to što je Tomašević napisao, možda je to zapravo navelo Krešu Beljaka da sada kaže da je krivo razumjeli, ne? Možda sad kada je vidio da mu sad, ako ga sretne da će mu... Ma ne, pa ja ne razumijem samoborce koji tu kreaturu uopće imaju u gradu na vlasti. Da. Čudno je to sve, čudno je naš, kad to mi dodamo, recimo onaj Gordan Duhaček, ako se sjećaš, Vili Velebita šta je sklipao pjesmu, znaš, dakle, mi tu u Hrvatskoj imamo cijeli niz pojedinaca na prilično odgovornim mjestima koji se iz petnih žila... Pa dobro, Duhaček nije na nekom odgovornom mjestu, on piše na nekom portalu. Ima utjecaj na određeni dio javnosti svakako, ne? Sad, znaš, pitamo se, i dakle, ti ljudi na neki način neizravno žive zapravo od državnog proračuna. Točno, ne? Znaš, svi su oni tu nekim sinekurama koje dobivaju ili preko nekih firmi oglase, marketing, koje opet su u nekom ili državnom portfelju ili država s njima radi, pa ih onda na taj način i usmjerava kome će se ići sa reklamama, ili su jednostavno dio tih nekih administracija koje žive od plaće. Sad, kad promotriš takve profile poput ove troje koji su izrekli neke stvari, tu neku odioznost i tu jednu strašnu mržnju prema hrvatskom narodu, Hrvati, onda zaista se postavlja pitanje otkud ta toliko snažna mržnja prema Hrvatima od jednog značajnog broja pojedinaca koji su u Hrvatskoj, koji su utjecajni, koji su u tom javnom prostoru. Gledaj, čitam pod ko zna koji put knjigu srpskog novinara Milomira Marića koja se zove Deca komunizma, koji je tu knjigu napisao, mislim, 1987. godine još. Ne? I činjenica je da su nama danas i dan danas da upravljaju ne samo u Hrvatskoj, nego na području cijele te bivše Jugoslavije upravo ta deca komunizma. Nekad
sad već pomalo i unuci, jel? Tog komunizma. Ne? Pogled Titovu unuku koja vrlo ozbiljno zahtijeva zabranu upotrebe nadimka njezinog djeda. Ne? Mislim, pa u krajnjoj liniji, gledaj, na vlasti su nam i u izvršnoj i u zakonodavnoj bilo kakvoj deca komunizma. Ne? Ali kad bi biti malo psihologa amater, ne? Ajde. Znaš, odakle ta mržnja? Što je to? Što su Hrvati tim ljudima napravili loše, pa da ih oni toliko mrze? A s druge strane, oni žive, znaš, oni dobivaju, dakle, tu neku poziciju, neku egzistenciju upravo od hrvatskog naroda, umjesto da logično je bilo da budu zahvalni, što znači da što su ljudi prema njima bolji, to su oni loši prema tim ljudima. Pa gle, kad bi sad išli ogoliti cijelu priču do kraja, to je zato jer mi se može, znaš zašto si pas liže jaja, ne, zato jer može, ne, tak, njima se to može, a krivi smo mi, ili smo budale i papci koji se pjenimo na Facebooku ili za šankom u birti, ne, a izborni rezultati jesu kakvi jesu. Ja. A dobro, ali ako tebi netko da ne voli, pa ti pomogne netko dati neki novac i tako dalje, pa nećeš ti sad reći da je njega trebalo ubiti, ne, znaš. Ma gledaj, država nam je stvarno smiješna. Ne toliko smiješna ko neke zapadne države koje su nam formalno, jel, deklarativno ideali tipa Švedske koja je u potpunom kaosu, jel? Međutim, ti to ne možeš iz mainstream medija vidjeti, jel? Ili Njemačke jedna, ne mislim, u kojoj sam nedavno bio, kao i u Švedskoj u krajnjoj liniji. Evo ti banalan primjer, nije banalan u stvari, konkretan primjer. Ne? Visoko obrazovana i visoko pozicionirana jedna osoba iz Ministarstva vanjskih poslova, koja je obnašala dužnost prve savjetnice našeg veleposlanstva, gospođa Elizabeta Međarević, neku i osobno sam imao čast upoznati, je na svom privatnom Facebook profilu napisala potpuno razvidnu činjenicu. Dakle, ona je u to vrijeme radila u Njemačkoj, u veleposlanstvu, da je Hrvatska još jedna od rijetkih zemalja, dakle u smislu promocije hrvatskog turizma u krajnjoj liniji, ne, zemlja u kojoj nema migranata, koja je bijela, jel, ne, i tako, ne, koja se je buka digla. Ženu su smijenili, suspendirali, ona je sad na sudu nekakvom časti, da li će dobiti otkaz iz Ministarstva vanjskih poslova, zbog statusa na Facebooku u kojem kaže da je Hrvatska bijela. Ne, nije, kakva je, ne, narančasta, ljubičasta, crna, ne. Dakle, takvu osobu ovaj sustav proganja, a istovremeno Beljak koji tvrdi da nije dovoljno Hrvata UDBA pobila od 45. do 91. je visoko pozicionirani u ovoj državi, on je gradonačelnik, on je saborski zastupnik, ne znam ili je, nije, ne pratim baš to sve skupa previše. Ne? Mislim, kriteriji su čudnovati, ali opet velim, ne, krivi smo svi mi. Mi smo bedaki. Ajmo sada pribaciti naš prostor interesa u neke manje apsurdne države. Recimo u Iran, na primjer. Kasim Sulejmani, dobro, general iranske vojske, odnosno revolucionarne garde, ako se ne varam, su ga nedavno likvidirali, pošto znam da si da pratiš taj Bliski istok, pa reci kako ti vidiš tu, evo, sam, pa ću ići po dio, kako vidiš, dakle, taj čin i po tebi u kom pravcu to ide? Pa gledaj, formalno on je general vojske međunarodno priznate države, je li tako?
koji je došao u službeni nekakav posjet drugoj međunarodno priznatoj državi, Iraku, ja? I kojeg su dronom ili zrakoplova raketom nekakvom navođenom likvidirali Amerikanci, jel, vojska, ne? Formalno bi to bio teroristički akt, ako se ne varam, jel? Niti je formalno Amerika u ratu, niti sa Iranom, niti sa Irakom. Dakle, to je čisto atentat, likvidacija. Da je obrnuto, automatski bi to bilo nazvano terorizmom. Jel? Dakle, to je državni terorizam. Ne? Je li opravdan? Nije. Nijedan terorizam nije opravdan. Mi nemamo, naravno, obavještajne informacije. Ne? Američka strana tvrdi da on planirao napade na američke ciljeve, civilne ciljeve širom Bliskog istoka ili negdje drugdje, pa da su tom likvidacijom njegovom spriječili ga u tome da su spašeni, ne znam, stotine tisuća ili koliko nevinih života. Ja? To ne znamo. Ja? Nemamo točnu informaciju. Da, što bi bilo kad bi bilo, ne? Što bi bilo kad bi bilo, jel? Bože dragi, ne, koliko bi ovo bila sretnija zemlja da je, ne znam, 40-ih, 50-ih godina kontracepcija bila puno na višoj razini u ovoj državi. I tu je kao jedna kolateralna žrtva se dogodilo rušenje ukrajinskog aviona. Kažu da evo sad nakon nekoliko dana iranske vlasti su priznali da su slučajno, dakle da je vojnik koji je bio... Da, zamijenio je navodno na zaslonu radara civilni zrakoplov za raketu, jel? Ako sam dobro pročitao danas, ne? Šlampovo objašnjenje. Pazi, definitivno nisu ga, ja ne vjerujem da su išli namjerno rušiti civilni zrakoplov, jel, koji poljeće iz Teherana za Kijev, ne, bez veze. Ne znam koji bi bio cilj, ko bi tu profitirao i zašto. To je očito, ako se dogodilo tako kako kažu, a je vjerojatno čim su priznali, očito glupost i nedovoljna obučenost tog operatera u protuzračnoj obrani. Ne? Civilni zrakoplovi naime imaju uređaj koji odašilja signale da je riječ o civilnom zrakoplovu. Jel? Dakle, ne možeš ga zamijeniti za bilo što drugo. Ne? Ne znam što više, što je tragedija definitivno. Ne? Ukrajinski predsjednik je, naravno, vrlo ljut zbog svega što se dogodilo, traži istragu, kažnjavanje odgovornih, plaćanje odštete i tako dalje. Sad, cijela ta situacija, znači, najprije Amerikanci Sulejmanija likvidiraju, onda Iranci raketiraju neku bazu koju, čini se, nitko nije stradao, onda usput se dogodio... Dobro, ne znamo, Iranci tvrde da je stradalo dosta ljudi tamo, ovi veli da nije nitko, šta je istina ne znamo, jel? Ne? Mislim da su Iranci time htjeli pokazati da mogu, i što mogu, ne, a sad... Mislim, to sam htio reći, jer čini se da nije nitko, jer pretpostavljam da je tamo stradalo, šta znam, 5 ili 10 američkih vojnika, državljana, da bi to bilo teško zatajiti u medijima i da bi tu sasvim sigurno onda krenula nekakva agresivnija retorika, planovi, možda bi se već i dogodio neki protuudarac, neki odgovor na to, ali čini se kao da je Amerika sada prihvatila tu jednu pljusku od strane Irana i evo, to je to, da ne idemo dalje. Pa je, prve reakcije nakon ubojstva Sulejmana, dakle nije on jedini general iranske vojske koji je ubijen u tom napadu, ne bilo ih je još, je to prilično značajnih, jel? Međutim, on je bio najistaknutija figura, jel?
Prosti, sad sam se malo znači, odlutao. Je li to jedan šamar koji Amerika sada Aha, da, što sam htio reći, reakcije su bile 3. svjetski rat, ne, mislim, ja sam već onda rekao da ništa od toga, ne. Sjeti se kad je Trump zapovjedio raketiranje u Siriji nekakvih postrojenja, to je isto bilo malo dum i nikom ništa, evo, nakon toga. On pokazuje mišiće, ja vjerujem da, i sretan sam da je Trump na čelu Sjedinjenih Država, a da nije na izborima pobjedila njegova protukandidatkinja, jer nisam siguran da bi mi sad ovdje sjedili uopće. Zašto? Što bi se dogodilo? Pa ja mislim, pobjedila? Ona bi raketirala svašta. Pazi, ljudi zaboravljaju da je Trump postigao mir sa Sjevernom Korejom. Ne, jel? Ja vjerujem da bi ju Hillary izrokala odmah. Ne, jel? Da bi radikalizirala rat u Siriji do krajnje granice. Jel? Da bi sjeti se one scene gdje ona sjedi u toj nekakvoj kontrolnoj sobi gdjeli, ne? Kad stiže vijest da je ubijen Gaddafi, nekako na svojim ručicama plješće ih i hoće se, to je isto spada u kontingent ovih Beljaka, Stazića, to su sve slučajevi za psihijatriju, Misliš da su ljevičari agresivniji i željni nekih ratnih situacija? Ma gledaj, ljevica, desnica, mislim, po čemu je ona ljevičarka, to je bedasto uopće. Bedasta je uopće više ta postala podjela na lijevo i desno, zato jer šta je lijevo, šta je desno, Dobro, i onda nakon toga su slijedili neki prosvjedi tamo ispred, ne znam, to vlade u Teheranu. Prosvjednici traže smjenu njihovog vjerskog vođe, kako se zove, Holimani ili tako, čekaj, no dobro, da čitam. I među prosvjednicima se zatekao i britanski veleposlanik, ne? Koji kaže, to ne znam, ne. Nisi pratio, ne. Zatekao se, naravno, iranske vlasti su ga privele, uhitile, pustili nakon nekoliko sati, terete ga da je, dakle, bila je sumnja da je možda on to organizirao, on je rekao da je to došao tamo jer je mislio da će ovi paliti cvijeće, pomoliti, jer je bilo i nekoliko britanskih državljana, ali kad je vidio da se to pretvara nekakav politički skup, da je onda odmah otišao. Pa ajde, evo sad, pošto nisi čuo nisam znao. Čekaj, prosvjet je bio zbog rušenja zrakoplova ili zbog ubojice? Da, jučer, prekjučer. Pa sad, kako ti to zvuči, evo sad, čuo si od mene verziju, da otkud britanski veleposlanik tamo. Pa, zvuči mi kao vjerojatno većini ljudi koji razmišljaju, ne mislim šta ima veleposlanik izlaziti u Teheranu van na ulice na prosvjede, ne, osim ako su prosvjedi bili usmjereni, a jesu, kao što kažeš, nisam pratio, nisam znao za taj podatak, ne, protiv aktualne vlasti, onda je išao podržati, dakle, rušenje aktualne vlasti, Međutim, nisam siguran koliko je to uopće, mislim, potpuno glup potez, o kojem ćemo možda jednog dana čitati, o njegovim motivima i ovoga. Da, dio iranske javnosti sumnja, odnosno medija, da je on tu stajao kao jedan od organizatora prosvjeda. Pa ne bi me začudilo, međutim, veleposlanik je prilično visoka funkcija. Bilo bi logično da je nekakav tajnik, sekretar, savjetnik tamo. Što ne znači da ih nije bilo. Ne. Da, dobro, bio si nedavno u Rusiji, jel? Pa da, vratio sam se neki dan. Da, kako cijela ova priča oko Irana izgleda s perspektive Moskve, gdje si već bio, ne? Pa činjenica je da su odnosi Irana, Teherana i Moskve dobri, ja? Međutim, koliko vidim, službeni Kremlj se ne miješa, osim što je izrazio žaljenje, naravno, zbog svega što se dogodilo. Ja? Vidim da Putin spušta loptu na zemlju, prilično.
To je visoka politika, geopolitika, gdje su oni međusobno puno bolje uvezeni nego što mi to mislimo. Pa govorim i o Trumpu, i o Putinu, i o kineskom predsjedniku, možda i o iranskom predsjedniku. Tako da se tu događaju stvari koje mi ne znamo. Ovo je više predstava za javnost, jel? Dobro, što više je li izvjestan, je li vjerojatan otvoreni neki sukob između Irana i SAD-a? Mislim da nije. Otvoreni ratni sukob, mislim da ne, da je Iran i vojno, da je vojno prejak da bi se samo tako, nije to Irak, nije to Libija, nije to ni Sirija, ne, da bi se upustili u nešto tako. Dakle, oni imaju šansu, naravno, ne, ono što uvijek rade, jel, sa distance, sa krstarećim raketama, dronovima, ne znam, sa velikih visina, djelovati. Amerikanci, da. Međutim, ući u Iran, pješice, jako teško. Pa evo, recimo, takav jedan tip sukoba, ne? Jer kako bi Iran mogao uzvratiti, recimo, ako bi se Amerikanci odlučili na takve neke povremene zračne udare? Pa glede, natovarili bi si na glavu jednu seriju krvavih terorističkih napada, jel, odgovora širom svijeta. Ne? Dakle, Iran ne bi sad se upuštao u otvoreni vojni sukob, jer Iran tu naravno nema šanse, ne mogu oni raketirati Washington i New York, jel, ne, međutim napadnuti bi bili ciljevi i civilni i možda i vojni, jer vojni su puno bolje čuvani od civilnih, ne, u cijelom svijetu, jel, to je bio potpuno nekakav asimetrični. Evo sad kad to kažeš, vojni su ciljevi bolje čuvani, evo, dakle, kad se dogodi raketni napad Irana na onu američku vojnu bazu u Iraku, zapravo dvije vojne baze, jedna je pogodila 10 raketa, druga 2, nijedna raketa nije srušena, kako to da... Mi ne znamo koliko je njih srušeno. Pa znalo bi se valjda nešto, jer, dakle, mediji prenosi da protuzračna obrana nije možda je došlo vrijeme da Amerikanci uđu u pregovore, možda da uđu u pregovore s Rusima pa da kupe S-400, ne, možda bi im bilo jednostavnije. Ne? A evo kad to spominješ, koliko je ruska vojna operativa prisutna u Iranu? Ne? I recimo tako u nekom sukobu, je li bi tu Rusija vojno materijalno pomogla Iranu? Vojno izravno mislim da ne bi, ne, ali... U naoružanju, recimo? Pa u naoružanju vjerojatno bi, prodali bi. Zašto ne? Šta je S-400, 300 ili... Pa da, ali mislim da je to osnovni razlog. Mi ni ne znamo imaju li već Iranci S-400, jel, na primjer. Niti znamo što sve imaju. Ne. Sjeti se, ja sam iz razbibrige, iz čiste dosade, srećom Google ima tih alata, vadio iz, mislim, Jutarnjeg lista, oni su mi onako uvijek predmet nekakve zajebancije moje, ne, naslove o sjevernokorejskom predsjedniku Kim Jong-unu, ja? U zadnjih 7, 8, 9 godina. Ja? To kad čitaš, pa se tipa, ne znam, nemaju ništa, opala im je raketa, nisu uspjeli lansirati raketu, on je mentalno retardiran, on umire jer se preždero Emmentaler-a, bacio je ujaka, da, bijesnim psima, siluje maloljetnice, ovo, ono, i onda polako se situacija mijenja, ne? Sad ga već zovu atomski Kim, mladi sjevernokorejski vođa, znaš, dakle, sve ovisi, dakle, sve ovisi o tome, drugčije razgovara s čovjekom koji to gleda, drugčije ak digne, pa vidiš utoku ispod pazuha, ne,
Da, Iran je sad, ali on stalno... Mi ni ne znamo što Iran ima. Ali to je zanimljivo, znači Iran stalno ima taj neki nuklearni program koji nikako da se obustavi, nikako da se dovrši, pa sad je opet krenuo obogaćivanje te... Otkud mi znamo što oni imaju? Mislim, to je dakle jako... Ono što sam siguran da bi Sjevernu Koreju rasturili, da nemaju to što imaju. Jel? Očito imaju sredstva za odvraćanje napada na sebe. Vjerojatno ih ima i Iran, čim ga ne napade. Pazi, Iran ne može naravno dosegnuti sa svog teritorija Sjedinjene države, jel? Ali najvećeg saveznika na Bliskom istoku Sjedinjenih država Izrael može, jel? Izrael ima taj svoj, kako ga zovu, Božji štit, jel, tu protuzračnu obranu oklopne kojim ruši, ali možeš srušiti 1, 2, 3, 5, 7, ne? Međutim, ti ne znaš koliko oni imaju kakvih raketa, ne? Koliko je snažna iranska vojska? Pa, gledaj, evidentno je vrlo, vrlo snažna ako ima kapaciteta poslati svoje postrojbe u Siriju da se bore, jel? Tako da tu bi trebali sad puno više pričati, jel? Dakle, Iranci nisu Arapi, jel? Oni su Perzijanci, oni nisu Suniti, oni su Šiti koji su puno discipliraniji i kak bih rekao, Šiti su jedan dio, jel? Islama, za razliku od Sunita, koji se nemaju međusobno i disciplinirani su puno, ne? Ajde, da to tako pojednostavimo, ne? I kompaktniji. I mislim da vojska im je definitivno vrlo, vrlo snažna, ne? I konfiguracija terena je takva da ga je nemoguće zauzeti pješaštvom, jel? Niti kopnenim snagama. A i homogeni su nacionalno, imaju jedan dio Azerbejdžanaca, imaju nešto Afganistanaca, Kurda, ali to drže pod kontrolom. Dobro, sada ne znam, možemo prebrojavati. Ne možeš ih razbiti ko Irak. Recimo, Irak je bio šija suna, ne, pa to se rasturilo samo tako. Dobro, evo, znači Iran ima neku količinu tenkova, aviona, artiljerije, ovoga raketa. Ma da, nema te sofisticirane vojne kapacitete s kojima bi mogao parirati, ne? Osim ovih raketa kojima može rokati, jel, po... Htio sam te pitati zapravo, taj prostor tamo su se izmijenila nekoliko carstava, ratničkih, Asirci, Perzijanci, Parti, dakle oni su svi tu tim nekim dijelovima obitavali kroz davnih stoljeća, ne? Pa čak i do dolaska, dakle, za vrijeme Rimskog carstvo s njima ratuje ponekad uspješno, ponekad neuspješno i tako dalje. Koliko, dakle, ta jedna ratnička tradicija je jedna komponenta iranske vojne moći koja je vrijedna nekog respekta? Pa u svakom slučaju jest. Jel? Oni jesu borci. Dobro. Nedavno sam gledao nekakav dokumentarac nevezano, jel, sad za Iran o gurkama, znaš o kome govorim, jel, gurke su narod nepalski, koji tradicionalno još od vremena dok su Britanci bili u Indiji, ima svoje postrojbe unutar vojske Ujedinjenog kraljevstva koje su kao najcijenjenije, jel? Dakle, to je narod, ratnički narod, imaš tih naroda takvih, kojima je to u tradiciji, gdje se muškom djetetu pod jastuk stavlja ili bodeš nekad, ili pištolj, ili puška sada, jel? Koji naprosto odrastaju na taj način, ne? Dakle, odgovor na tvoje pitanje je, to je respektabilna vojska što se tiče morala. Znaš, često pričamo općenito u razgovorima o vojnim tajnama, jel? Međutim, samo su dvije stvari zapravo
vojna tajna koja se skriva ko zmija noge, a to su ratni planovi i moral. To su stvari koje je najteže doznati, ne, koji je stupanj morala u određenoj vojsci. Recimo, Irak ne bi pukao ko lubenica da je moral iračke vojske bio na visini. Međutim, nakon prvih par dana raketiranja to je bilo rasulo. O tome mogu govoriti da sam bio prisutan tamo. Pogledaj Siriju, Kurde, recimo, gore u Rožavi, isto sam bio tako tamo. Ne? Tamo je moral drugačiji. Njih nisu slomili one kobane, kad vidiš to je, nema kamena na kamenu. Obranili su ga. Ne? Sad kad spominješ Kurde, šta je bio onaj napad turske vojske koja je ušla u Siriju, nekih 30 km su htjeli neki sigurnosni pojas uspostaviti, pa su nasrnuli na Kurde prije svega da ih presjeku, da ne spoje dvije enklave, tamo imaju uz tursku granicu. Šta je sada s time? To je isto složena priča. Tu je Erdogan morao zbog svojeg unutarnjo političke pozicije pokazati malo mišiće. Istovremeno, velim, kurdsko pitanje je vrlo, vrlo komplicirano i složeno. Ne, potrošili bi 2-3 emisije da pričamo o tome. Imao sam prilike biti u svim tim Kurdistanima, osim u istočnom, dakle u ovom iranskom dijelu. Međutim, upoznao sam i Kurde iz Irana koji su se borili u tom trenutku na položajima kod Mosula. Bio sam sa jednom postrojbom. Kurdi su po svemu međusobno vrlo, vrlo različiti. Jedini zajednički nazivnik im je taj nacionalni kurdski, dakle i religijski i civilizacijski i kulturološki, ideološki su potpuno različiti. Imaš PKK koji djeluje na istoku Turske, u planinama, jugoistoku, tam Kandilu, bio sam i s njima, koji su ideološki su boljševici, komunisti, i to veći hardcore od onih Lenjinovih. To je Radnička kurdska stranka. Da, ovi, to sam reći, Očalanovi. Kurdi u Rožavi su prilično u odnosu na ove u iračkom Kurdistanu, to je Sirija, civilizacijski malo ajmo reći, ne u lošem kontekstu primitivniji, nego jednostavno nisu imali, vjerojatno, stari Asad je bio gadan prema njima, a prilike za nekakav civilizacijski veliki razvoj. Ovi irački Kurdi su pak razmaženi na svoj način, zato jer od 2003. od Zaljevskog rata kad je Sadam pao, faktički imaju svoju autonomiju i oni su trgovali sa svima. Taj Erbil je odličan grad. Bio sam više puta tamo. I bogati su dosta bili, međutim sad se to malo mijenja situacija. Plus što oni imaju jako veliku dijasporu, posebno Njemačka, Zapadna Europa, koja pomaže to sve skupa. Da. I dobro, znači, po tvojoj procjeni slijedi jedno razdoblje ovakve razine napetosti. Pa da, ja mislim da neće biti nekakvog većeg sukoba kad govorimo o Iranu i Sjedinjenim državama. Činjenica je da je Iran trn u oku Izraelu, a Izrael, kao što znamo... Zašto je to takav antagonizam među njima? Pa, gledaj, zato jer, ajmo pojednostaviti se, Izrael se boji jakog Irana, Izrael je trenutno gazda Bliskog istoka, vojno. Dobro, oni čak ne graniče, oni nisu... Pa, ne graniče, ali očito mogu dobaciti jedni do drugih. Ne, osim toga, kad govorim Iran, onda mislim i na Hezbollah koji djeluje u Libanonu, a koji graniči sa Izraelom. Isto kao Iran. Da, Iranci. I osim toga, u Gazi je Hamas koji je
formalno, ne formalno, nego oni jesu suniti, jel? Međutim, ne gade se pomoći od Hezbolaha i od Irana, jel? Dakle, i njih pomažu, zato je naravno Teheran trn u oku Izraelu, jel? U krajnjoj liniji zadnji rat koji je bio je Izrael faktički izgubio, jel? U Libanonu. U Libanonu, ne? Da, negdje sam čitao da su bili toliko loše opremljeni izraelski vojnici da su ulazili u trgovinu u Libanonu i kupovali hranu. Da, mislim da izraelski vojnici nisu loše opremljeni. Ne? Da. I to znam iz prve ruke, u stvari iz svoje ruke. Ja? Ti si prošao tamo neku obuku? Je, bio sam. Koliko si dugo bio tamo? Pa bio sam nekoliko mjeseci dole u Izraelu. Kako si došao uopće u situaciju da prođeš tu obuku? Pa, slučajno, čudno, novinarski, faktički. U to vrijeme sam bio dopisnik Večernjaka iz Beograda, već mi je bilo dosta godina dana. Vidio sam da se tu ne mičem s mrtve točke egzistencijalno, jel? Mogao sam preživljavati tak, ne? Međutim, isto tako su mi mogli otkazati suradnju prek sutra i onda što sam, ne? I u tom momentu mi je utrčala ponuda da pomognem svom prijatelju Maksanu Žoniju, ne, iz Pakoštana, koji je bio u pregovorima za uzimanje franšize Izraelske Security akademije da bi se otvorili centri za obuku u Hrvatskoj. Jel? Pa sad kako je on znao da imam iskustva, jel? Sa Bliskog istoka, a i da sam, jel, novinar i da sam radio i u nekakvom segmentu i u promociji, jel, da mu pomognem oko i promoviranja te buduće, jel, firme, tih budućih centara za obuku i da mu malo izvidim, ajmo reći, business intelligence, ne, kako to funkcionira drugdje, jel. I onda smo u razgovoru došli do toga da je u stvari najbolji način za to da se ja priključim u jednoj rundi dečkima njegovim, Maksanovim, koje on poslao na obuku da bi dobili licence za instruktore. Jel? Kao novinar, naravno. Ne? Međutim, počeo sam u Švicarskoj na obuci kao novinar. Nakon 4 dana sam već mislio odustati, jer sam bio cijeli polomljen. Ne? Pa, međutim, nekakav moj inat i mi nije dal mira i odlučio sam pokušati izdržati. Jesam, izdržao sam taj prvi dio, pa kad sam prvi, idemo sad i u Izrael, dalje na obuku, ne, i prošao sam cijelu tu obuku, dakle, kao i svi ostali. Ja. I što si naučio tamo? Pa da je sve u glavi, znaš, da možeš biti, ima 2 metra i 100 kila mišića nabildanih i napumpanih sa raznim proteinima, ali da ti to u nekakvoj pravoj situaciji ne znači baš ništa. Ne. Kako se to uči? Teško se to uči. Ne. Kad prelaziš nekakve granice za koje misliš za koje si uvjeren da ih nisi u stanju preći. Ne? Dakle, ja sam prvi dan obuke u Švicarskoj sa svojih 2-3 kutije crvenog Marlbora na dan, ne, i ne baš urednim načinom života mogu napraviti, ne znam, nekakvih 10-15 klekova i to nekakvih od tih 15 sam 3 zmuljao, znaš, nakon tjedan dana sam ih radio 100 onak iz zezancije. Ne. Da, kako se to postiže? Pa tak da ti svakih pola sata te natjera da napraviš 10, 15, 20 komada, 30, ne, pa te tjera da, ne znam, natovarite sa 50-60 kila nečega, ne, i trčiš, ne, i nema stajanja, ne. Nema stajanja zato, jer ako stanem, onda svi moraju nanovo, ne, pa iz nekakve i solidarnosti sa šta ta obuka obuhvaća? Neki, valjda, neke porivačke, noževi, pištolji, šta ide? Sve, jel? Prvo, obuka ima nekoliko segmenata. Ovaj prvi izlučni tjedan je u stvari
da te slome. Znaš, i tu popucaju ljudi i odustanu nakon dan, 2, 3, 5. I tu se odmah onda počisti društvo. Prvo da slome one koji su lomljivi, jel? Oni koji ostanu shvate da mogu. Ako vidiš da si u tjedan dana sa 15 došao na 100 sklekova, bez veze govorim, samo to kao jedan od primjera, jel? Onda vidiš da možeš sve, ne, kuragu, ne, ako ja sa 4 banke tada, ne, sam se mogao na šake pobiti sa dečkima od 25, koji su i radili kao nekakvi zaštitari ili vojnici ili policajci, i da nisam baš dobio batina, ne, rekao, onda mogu svašta, ne. Dobro, jesu te naučili ili si išao bez veze s ulici? Pa naučili su, pa ne bi dobio sve te certifikate da me nisu naučili, ne. Da. Jedino što se ja nakon toga, mislim, nisam bavio s time. Dakle, masa ljudi koji su prošli te obuke i certificirani su se kasnije zaposlili što kao zaštitari po Iraku, Afganistanu, jel? Na brodovima, po Europi, tako. Ne? Ti mogu sad biti zaštitar, recimo, novo izabranog predsjednika države. Pa mogu bi, zašto ne bih mogao biti, ne, jer gle, ljudi imaju krivu predodžbu o toj bliskoj tjelesnoj zaštiti, jel, bodyguard, ne, kako se to zove. Bodyguard ili ti tjelesna zaštita nije fora u tome da ti bilo što napraviš, da ti nekoga frčeš, da ti nekoga upucaš. Kad dođe do toga, ti si već, znači, uprskao svoj posao, jel? Tvoje prvo i osnovno je zadaća da uopće ne dođe do toga da bliska tjelesna zaštita bi morala reagirati. Ne? Kad oni reagiraju, onda je već stvar otišla predaleko. Ne? To je ono zadnje. Ne? Sad kad već spominješ riječ uprskati, kad se dotičemo, ali predsjednika, odnosno izabranog budućeg predsjednika države, u HDZ-u se dosta sada prašine diglo i nikako da se postavi pitanje tko je uprskao. Šta ti misliš? Ko je uprskao? A zašto bi netko nešto uprskao? Ne? Zar ne misliš da su oni to i htjeli da to bude tako? Misliš da je ta mogućnost? Pa, ništa ne isključujem u hrvatskoj politici. Da, koja je to onda, recimo, kakav je to scenarij, motivacija da HDZ dozvoli da Zoran Milanović pobijedi? Pa gledaj, kad veliš HDZ, ti misliš da je to nešto kompaktno, jel? Ne, nije, ne. To HDZ je isto vreća s rogovima, ne. Dakle, nisam siguran da se oni baš međusobno svi jako vole i podržavaju, ne. U krajnjoj liniji i premijer i budući, jel, predsjednik Milanović, to su dečki s posla koji su počeli zajedno raditi u istom ministarstvu, isti ih je šef zaposlio, a u krajnjoj liniji isti šef tajne službe im je potpisao sigurnosne provjere kad su se zapošljavali u ministarstvu vanjskih poslova, a i predsjednici u krajnjoj liniji, ne? I predsjedniku Sabora. Trenutno mislim da nije u mogućnosti ovoga baš javno istupati, jer je u Minhenu u zatvoru Josip Perković. Aha. Da. Pa se vraćam na ono decu komunizma. Dobro, jesi li imao favorita sad kad je bilo glasanje za predsjednika od ovih 11 kandidata? Iskreno, ne. Koji ti je bio on možda najbliži pod pomišljem kao najbolji izbor za Hrvatsku? Pa evo, gledaj, baš ti ono najiskrenije govorim. Uopće, kad sam svih 11 stavio na kup, od svakog bi možda mi se nešto, ne baš od svakoga, ali od jednog dijela njihovoga su mi se neke stvari, ali da bih baš bjanko dao nekome svoj glas zato jer želim da on bude predsjednik Republike Hrvatske, ne.
Dakle, moje zaokruživanje je bilo isključivo protiv, a ne za. Tako da u krajnjoj liniji protiv zaokružujem od kad je umro predsjednik Tuđman, koji je jedini do sada zaslužio moje bezrezervno povjerenje prilikom glasovanja. Da, to je, čini se, jedini oblik, neću reći, pa da, jednog pomalo agresivnog djelovanja hrvatskog naroda koji se očituje samo u izbornim ciklusima, čini se. Pa da, gled, stvarno, nisam vidio, ne znam. Sviđao mi se, ne znam, od Kola Kušića mi se dopalo njegov, ajmo reći, retorika u jednom dijelu, jel? Ali nisam glasovao za njega, jel? Velim, nitko od njih, možda mi je najbliža bila aktualna još uvijek, jel, predsjednica, ali samo u ovoj konkurenciji, jel, da je bio netko drugi ko bi mi bio bliži, onda ne bi bilo. Jel znaš, možda sad ne znam jesi li bio u to vrijeme u Rusiji, zanima me, jel znaš za koga su u Rusiji navijali? Rusi ili Hrvati? Ja sam bio u Rusiji, ja sam glasovao u drugom krugu u Hrvatskom veleposlanstvu. Ja? Izvadio sam si potvrdu još na vrijeme, tako da mogu, pa sam išao 5. siječnja u naše veleposlanstvo u Moskvi na glasovanje. Koliko je bilo glasova iz Moskve? Mislim sve nekakvi 20. Kupa, da. Ali dobro, kako su... Vjerojatno personal veleposlanstva i ja. Da. Ali evo, imaš li neku informaciju za koga su Rusi u Rusiji, mislim naravno politiku, navijali za... Pa mislim, nemam informaciju i mislim da nisam. Dakle, mi smo doista možda malo opterećeni sa svojom vlastitom veličinom, ali dio Moskve u kojem stanujem kad sam u Moskvi ima više stanovnika nego cijela Hrvatska, tako da koliko smo im mi bitni i koliko intenzivno razmišljaju, jel, u Hrvatskoj možda čisto zbog nekakve zemljopisnog položaja našeg, ne, Kako ti u školu izgleda? Pa gledaj, ne znam, ne bih htio reći nešto zbog čega bi mi poslije bilo žao, ali mislim da to nije sve skupa bilo dobro odrađeno, pripremljeno, ako govorimo o općenito mi se nije sviđalo to što je, govorimo o prvom krugu, sukob nastao između još uvijek aktualne predsjednice i Škore. Ne njih osobno, nego društva oko njih. I glasača Škorinih i Kolindinih. Po društvenim mrežama su stvari se prepucavali isključivo i jedino samo oni. I dogodilo se što se dogodilo. Naravno, Milanović je lišo prošao u drugi krug, gdje je razbijeno to biračko tijelo koje bi po nekakvoj logici stvari glasovalo ili za Škoru ili za Kolindu, zakazalo je. A kako ti izgleda sad to što je Milanović pobjedio, neke njegove izjave nakon što je pobjedio su onako... Čak i nisu tako, izgledale su dosta pomirljivo. Ne? Pa gledaj, ja ne mislim da je on negativac, ne? Dakle, i pridružujem se, gledao sam jučer, ja mislim, doduše na YouTube-u je pa mogu gledati prek sutra, ali gledao sam jučer svog prijatelja generala Rojsa koji je čestitao Zoranu Milanoviću na pobjedi, ja isto tako čestitam, on je predsjednik Republike Hrvatske, ja sam državljanin Republike Hrvatske, prema tome on je i moj predsjednik, šta sad? Bili su to nažalost i Mesić i Josipović, pa ako smo preživjeli njih dvojicu, Da, jer evo, zadnje istraživanje Mijenja Krodemoskop što je napravio prije 2 dana objavljeno, HDZ je pao
potpora ispod SDP-a, sad HDZ negdje na 26%, SDP na 27%, sljedeća stranka je Most negdje 5-6%. Gledaj, meni je jasno zašto je HDZ pao, ali mi nije jasno da li je SDP skočio ili je ostao isti. Ne? Ja mislim da je bio oko 24 ili 23. SDP. Što je to SDP napravio da je zaslužio skok? Ne znam. Vidim što je HDZ uprskao da je izgubio podršku, ali ja nisam strastven, niti sam navijač bilo koje političke stranke trenutno u Hrvatskoj. Punim srcem iskreno bih podržavao političku opciju koja bi se postavila, situacija je takva kakva je, mi smo članica Europske unije, koja bi se postavila prema Briselu onak kak se postavlja Orban, kak se postavljaju Poljaci, Česi, Slovaci, jel? Dakle, čelnici država višegradske grupe, skupine, kako nazivaju, jel? A ne snishodljivo i uvlakački prema eurobirokratima tipa Junkers, tipa, ne znam, kak se zove ova nova predsjednica komisije. Ne pratim baš sad više, jer iskreno me ne zanima. Mislim, ta Europska unija, općenito, ne govorim o teritoriju, ne govorim o ljudima, državama, nego o instituciji, o tom birokratskom aparatu, to je zlo jedno, ne, veliko, ne. Da. Zlo koje nam nije trebalo na taj način na koji je. Ne. Ja imam prijatelje, bio sam nedavno u Poljskoj, novinari, bračni par, oboje su novinari na konkurentskim televizijama, ne, doduše sad su već i urednici nekakvi, jel? Znamo se dugo godina, koji su totalno proeuropski, jel, liberalni i tak, ne? I uvijek se uđemo u polemike nekakve kad se nađemo i tak. I sjedili smo u jednom restoranu u Varšavi i krenula je naravno priča. Bio je sa mnom još jedan prijatelj koji je Britanac, ne, koji je bio za Brexit, pa je tu bilo oko Brexita, oni zašto je Brexit, zašto hoćete van kad je Europska unija tak dobra i sve skupa, ne. I onda smo krenuli, ovaj moj Britanac i ja, njima objašnjavati neke stvari i moram priznati da su se malo i zaljuljali. Moj jedan od ključnih argumenata je bio nekad, ja velim, Jan, dobro, ti si toliko za EU, za Brisel, za ovo, za ono. Rekao, zašto vi nemate eura, ne? Nismo još spremni, čekaj malo, vi niste spremni, Poljaci niste spremni, a mi bi trebali biti spremni za euro, ne? A vi ste ispred nas trenutno barem jedno 7-8 godina, ne? Po standardu, po svemu, ne? A naši srljaju u euro, naši srljaju, njima je tak i tak svejedno, ne? Ovima koji odlučuju, ne? Ali nama neće biti svejedno. Dječja bolnica Srebrnjak. Si pratio tu aferu? Wow, ne, nisam. Boro Nogalo, što su ga smijenili. Nisam, moram priznati da nisam pratio ali ako mi objasniš, mogu ti reći što mislim, ne, ali pa dobro, ne. Nešto si ulovio neke sekvencije, makar pa znam da se nešto događalo, da su smijenili ravnatelja, ali zašto, ne znam. Da je nadri liječništvo tamo bilo, da je zapošljavao ljude mimo procedure i tako dalje, da bi nalaz te inspekcije, zdravstvene inspekcije pokazao da nije bilo nadri liječništva, da nije zapošljavao, a sve se zapravo zavrtilo nakon što je iz jednog europskog fonda prihvaćen projekt te dječje bolnice Srebrnjak, vrijednost projekta je 60 milijuna eura. Mm-hmm. I onda su se umiješali ljudi iz grada i tu je sada, odnosno jer on nije prihvatio, čini se, neke njihove znači ovo je u pitanju, jel ne? Sad ja imam čak i neka vlastita iskustva sa dječjom bolnicom Srebrnjak i ono što ja mogu reći, dakle, što sam ja, kad sam bio, neka kao djete, kao otac tamo, vidio sam da ljudi koji tamo rade, te medicinske sestre i liječnici, da su strašno, izuzetno profesionalni, vrlo su se, do krajnosti su se davali u taj posao sa puno ljubavi, strpljenja i bili su vrlo kvalitetni u onome što su radili, ne?
Sad, kada vidiš to onako odozdola tu bazu, da nešto funkcionira jako dobro, onda ti je logično zaključiti da vrh te strukture ne može biti loš. Ne? Jer kada je gore na vrhu nešto loše, onda se obično negativnost širi do dole. Znaš, ne mora značiti. To bi značilo da smo mi loš narod, tako imamo lošu vlast. Jel? Pa možda jesmo. Pa da, možda jesmo, imaš pravo. Ne, gledaj, ja sam prije 2 mjeseca imao jedan operativni zahvat. Ne? Dakle, isto sam insider što se tiče hrvatskog zdravstvenog sustava i ja nemam nego riječi hvale i za medicinske sestre, i za liječnike, kompletno osoblje. Jel? I po toj logici bi onda i ministar zdravstva trebao biti pozitivac, mislim da nije baš, ne. Pa dobro, znaš što, ovo sad ti to širiš možda malo na velike sustave kao što su narod, kompletno zdravstvo. Ovo su recimo zatvorene neke sredine, tu je možda, ne znam, 30-50 ljudi koji između sebe intenzivno komuniciraju svaki dan i tu, ali ono što je ključno u cijeloj toj priči da što su ti djelatnici bolnice Srebrnjak, nakon što je smijenjen taj ravnatelj, snažno stali iza njega. Slijedile su te neke preskonferencije, potpisivanje peticije. Pa dobro, sad tu ide procedura, pretvara se u trakavicu, ne? Ali ljudi, dakle, koji liječnici, medicinske sestre su stale uz ravnatelja i rekli to je čovjek koji dobro vodi ovu bolnicu. To je otprilike bio njihov stav, znaš, i tu se sada dogodilo... Od koga želi smijeniti? Grad ili ministarstvo? Grad. I sad je tu, jer, znaš, krenule su te optužbe nadri liječništvo. Znaš što znači reći nadri liječništvo liječnik? To je totalna jedna diskvalifikacija za cijeli... Prokleto je što su ljudi koji su u poziciji da odlučuju za svoj osobni interes u stanju upropastiti ljudske živote, krajnjoj liniji. Ja neću reći površno, možda malo bolje nego površno, pratio sam situaciju sa Imunološkim zavodom, ako se sjećaš sve to skupa. Dakle, Imunološki zavod je proizvodio, mislim što je pozadina cijele priče, ne, po meni, ne, je proizvodio, dakle to je bila društvena ili državna ili kako već, ne, nije bila privatna firma, ja, je proizvodio cjepiva, ne, između ostaloga. Ja. Zašto ga je trebalo pod svaku cijenu uništiti? Ne? Zato da bogate, velike, strane farmaceutske korporacije nam mogu uvaljivati cjepivo protiv, ne znam, ospica koje kod nas košta, govorim na pamet, 100, a stvarna cijena mu je 10. Jel? Ne. Ja prisiljen si ga kupovati, ali nemaš svojega, nemaš alternativu. Ne? Jer ti je netko koji je nekakav birokrat koji je na vlasti u ministarstvu koji će dobiti svoju pinku, tako to potpisao. Ne? Da, čini se da je to... Dakle, možeš to preslikati na ovoj Srebrnjaka ako je u pitanju nekakva lova iz europskih fondova, ne, a kamen spoticanja da bi se neko dočepao dijela tog kolača bio ravnatelj, onda ga je trebalo maknuti. Ja? To je krenulo očito sporo oko toga tko će biti izvođač radova. Uvijek je lova u pitanju. Tužno da se takva jedna institucija dovodi u takve stresne situacije. Pa naravno, i bolnica, velim, i Imunološki zavod i ti si objavio svoje gostovanje kod sebi na Fejsu, evo pročitat ćemo nekoliko pitanja tvojih a ne znam, možda ima novo Facebook nešto, prijatelja. Evo kaže, jedno je, dakle, Škorine šanse na izborima za Sabor. Pa, ja sam mislio da sam i odgovorio ovoga. Sada, koliko vidim, nisu nikakve slabe, dakle ne postoji ništa, nikakva opcija još uvijek kompaktna koja bi ovoga... Dobro, može li biti neka centralna figura koja bi mogla okupiti... Ali koga? Pa recimo suvereniste, pa Hasanbegovića, pa neke pravaše, pa možda mostovce. Dakle, to nešto što spada u ono što se naziva desnom scenom. Ne? Pa nažalost i moju, a mislim i nažalost cijele zemlje ovoga, naša desnica baš i nije ozbiljna.
Nije kompaktna, nije ozbiljna, nije dorasla, tu ima, svi bi htjeli biti nekakve vođe, pa koliko samo hrvatskih stranka prava imamo. Ne? Kako Francuzima? Ti si radio sa Marine Le Pen, jel? Sa tatom njezinim više. Dobro, to sam ja radio. I s njom sam bio, ne mislim da, nečakinja mi je simpatičnija. U Francuskoj, evo, stalno tamo neki prosvjedi, Da, i to ne bude stalo, neće stati. Macron to očito ne kontrolira dobro. Pazi, to je puno ozbiljnije i jače nego što mi imamo prilike saznati. Mi ne znamo. I sad me zanima, francuska desnica prema istraživanjima, najnovije, mislim da se to prije nekoliko mjeseci gledao, su trenutno prestigli su aktualnu Macronovu vlast, što znači da sad dođe neki izbori bi Marine Le Pen pobjedila. Ali vidiš, to je... A koja je formula? Evo, to sam ti pitao. Koja je formula njihova da su oni uspjeli tako osnažiti? Pa mislim da je formula, već u tvom pitanju desnica. Nije to desnica. Pa dobro, whatever, evo ja. Da, znaš, dakle, oni dobivaju glasove, ajmo reći, glasačkog tijela koje bi po nekakvoj logici stvari trebalo biti lijevo, jel? Mada je Le Pen, kad je osnovao svoju stranku, ne usjeci, tamo negdje 80-ih, slovio kao nekakav... Prije, puno, ne osnovao. Kao nekakav ekstremni desničarski politički čimbenik. Pa gledaj, činjenica je da su u Francuskoj, a isto tako i ovdje kod nas, možda ne u toj mjeri, mediji potpuno kontrolirani, u vlasništvu su određene grupacije ljudi koja ima ideološki zajednički nazivnik, jel, nekakva neoliberalno lijeva grupacija, jel? I oni apci informacije krešu koje izlaze van i to opako, ne, dakle, ti ne možeš vidjeti u francuskim mainstream medijima što se doista događa na prosvjedima, zašto su ti prosvjedi. Francuzi inače kao narod imaju jednu dugu i čvrstu tradiciju, jel, prosvjeda, jel, koje kod nas nažalost nema. Ljudi se ne mogu niti organizirati, niti skupiti. Mi smo svi jaki na Facebooku, na Twitteru i na šanku, jel? A na ulici ne, jel? Ovaj prosvjed žutih prsluka, ja sam pratio od samog početka, pratim sad konstantno, pratio sam ga od početka na terenu, jer bio sam 2-3 puta u Francuskoj na prosvjedima, a u kontaktu sam stalnom sa ljudima, među kojima ima i oni koji su članovi tog pokreta. Ja? Članovi je možda malo pretencijozno ljudi koji podržavaju taj pokret, jel? Jer to nije nekakav politička stranka. Jel? Temeljno prosvjedi su nastali upravo protiv te elite, nazovimo, ili protiv tih mainstream medija koje ta elita drži i koji drže tu elitu na vlasti. Ja? To je srednji sloj, nekakav srednja klasa ljudi koja sve više i više postaje niži sloj, niski, i koja je već blizu granice egzistencije. Ja? Dakle, više nema meda i mlijeka, a ono što mi vidimo blistave dućane, trgovine, Louis Vuitton, Galerie Lafayette, Dior i ne znam što sve ne. Međutim, Francuzi ne žive baš više tak dobro kao što su živjeli nekada. Ja? Međutim, jedna uska elita živi fantastično. Ja? Koje pripada u krajnjoj liniji sam Macron i njegovi sponzori, jel, i oni koji su ga doveli na vlast. Ranije si rekao Švedska, za koju mi doživljavamo kao uređeno društvo, a zapravo zemlja kaosa. Da. Ne govorim na pamet niti na temelju nekakvih fake news. Bili su nedavno, evo, kod mene, bračni par, jedan, moji prijatelji, Šveđani, ja, kod kojih sam ja bio u Švedskoj, koji imaju kamper svoj, u mirovini je
on, a supruga još radi, ali radi online, dakle može funkcionirati u krajnjoj liniji iz mojeg dnevnog boravka, za nekakvu dansku firmu radi, ja, koji su iz velikog grada preselili u jedan manji, jer više im je bilo mučno gledati te scene, paljenje automobila, kriminal, migrante koji se vuku po ulicama za vrijeme radnog vremena. Međutim, i u tom malom mjestu koje je reda veličine, ne znam čega, Ivanić grada, je već im postalo nesnosno do mjere da oni zadnjih 2 godine krstare mađarskom, slovačkom, hrvatskom, traže negdje mjesto gdje bi se htjeli preseliti. A nisu jedini. Dakle, ali o tim stvarima kod nas u novinama nećeš moći pronaći ništa. Masa ljudi iz Švedske, Šveđana, iseljava. A zašto? Šta je to tako strašno? Pa gledaj, prva stvar, Švedska je prva, koliko god to nekakav faktograf tvrdio da nije istina, prva u Europi, a među prvima u svijetu po broju silovanja, ja? Seksualnih prijestupa, ja? Koji su naglo skočili nakon što su oni objeručke otvorili, raširili ruke i otvorili vrata migrantima. Stopa kriminaliteta je porasla, ne znam, abnormalno. U Švedskoj postoje, u švedskim gradovima te no-go zone gdje nema vlasti, gdje su na vlasti lokalni, gdje su šerijatski zakoni vlade. I švedsko društvo je razmaženo, oni nisu rata imali stotinama godina, razmaženo sa dobrim životom, ispranih mozgova, generacije. Do te mjere, ne znam, da njima vladaju te feminističke udruge, liberalne udruge, udruge za zaštitu ljudskih prava. Ti postoji u švedskim zakonima, postoji taj corridor of opinion, dakle koridor mišljenja, gdje ti ne možeš iskakati iz njega jer ćeš završiti u zatvoru. Ti ne možeš reći da postoje samo 2 spola, mislim, nego ma kakvi, ti si automatski, to je govor mržnje i ideš u zatvor. Ne možeš raditi u novinama ako kažeš da je, ne znam, Somalijac silovao djevojčicu, ne? Znači, to je još gore nego kod nas? Je. Dobro, a kakva je situacija kod nas, u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini? Pitanju migranata. Bosna je jedna priča, Hrvatska je druga priča. Mi smo EU. Ja? Kod nas je priča loša, ali isto tako nećete pročitati u medijima. Ja? U medijima ćemo moći pročitati, ne znam, da je hrvatska policija, ne znam, nasilno sprječavala mirne migrante koji šeću kroz šumu pa su zalutali u Hrvatsku. Jel? Nažalost, mediji su popušili priču ovih zločinačkih udruženja koje se nazivaju nevladinim udrugama, koje se financiraju iz našeg proračuna državnoga, a rade protiv ove države i protiv ovog naroda. Ne? Mogu to vrlo jednostavno objasniti. On se zalaže, jel? Istovremeno da Hrvatska prima migrante iz Pakistana i Afganistana i da tu kod nas žive, da im se plaća škola hrvatskog jezika, da im se da stan, da ih se zaposli, da ih se hrani i oblači. Jel? Istovremeno nam se država prazni. Naši ljudi su prisiljeni ići van. Mislim, zašto nemamo nevladinu udrugu te snage i s takvim proračunom koja bi se zalagala da zadrži mlade ljude da ostanu u Hrvatskoj? Nema. I ja se bojim da će to biti vrlo, vrlo loše i
ne znam, malo sam skeptičan glede novog predsjednika, jel? Budući da on imao prilično fleksibilan stav u ono vrijeme, jel? Kad je krenuo prvi migrantski val 2015. godine, kad je još bio premijer. Jel? A što je s Bosnom i Hercegovinom? Bosna i Hercegovina je vrlo, vrlo specifično područje. Dakle, znamo, jel? Ajmo, sastoji se od 3 entiteta, jel? Mislim, ne mora biti točno, jel? Da određena grupacija koja je na vlasti u Sarajevu to podržava dolazak tih migranata i da ih plasiraju, financirani naravno iz određenih centara tipa Rijad, Saudijska Arabija, Arapski Emirati, ja? Da bi, ajmo reći, popravljali krvnu sliku stanovništva u Bosni i Hercegovini. Oni bi smještali vjerojatno migrantske kampove po Hercegovini u zapadni Mostar ili ne znam nijak gdje, na teritoriji gdje žive Hrvati ili u Republiku Srpsku malo teže, budući da je Dodik tu tvrđe, ne? Hrvati nemaju svog predsjednika u vlasti, jer imamo Komšić ne predstavlja hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, ako se ne varam, ja? Nisu ga oni izabrali. I tu je situacija loša. Ja sam bio dosta u Bihaću i u Kladuši i vidiš što se dogodilo, da su na koncu bili prisiljeni vlasti Sarajeva dislocirati te kampove, zato jer u Bihaću su ljudi već bili na rubu pucanja, zbog migranata. A naša policija se, koliko god je mogla, hrvala sa time da nam ilegalno ne ulaze preko granice u Hrvatsku. Da. To je jedna šira stvar. Naime, postoji Dublinski sporazum, ja? Koji kaže da prva zemlja u kojoj su, Europske unije, u kojoj su migranti ušli, jel? Ako će se vraćati Švedske, Danske, Norveške, ne Norveška, nije Europska unija, Francuske, Njemačke, jel? Vratit će se u prvu zemlju ulaska u Europsku uniju. S time da je Grčka izuzeta, jel, iz Dublinskog, izuzela se sama iz Dublinskog sporazuma. Dakle, prva zemlja Europske unije po Dublinskom sporazumu u koju su ušli je, po toj logici, Hrvatska, zato jer se mi nismo, ne znam zašto, izuzeli iz tog Dublinskog sporazuma. Ne? I doći će trenutak kada će početi vraćati i Njemačka, i Švedska, i Danska, i Francuska. Kud će vraćati? Vraćat će k nama. I šta će se onda dogoditi s Hrvatskom? Ništa dobro, bojim se. Ne? Paralelno se planski, sustavno prazni Hrvatska. Određena područja. Prazni nam se Slavonija, prazni nam se Baranja. Mislim da se to planski radi da bi se šta... Pa možda to nije nekakav plan koji je baš tako kako sam ti ga ja sad objasnio, napisan u startu, ali im se poklapaju određene stvari. Očito, ja. Znači, šta migranti bi trebali... Pa gledaj, ja sam... slijedom događaja. Ja sam se poprilično svađao u Njemačkoj prošlo ljeto kad sam bio, i to s ljudima iz AFD-a. Ne svađao, ali onako, ajmo reći, polemizirao. Ne? Budući da mi je nekoliko njih koji su prilično visoko pozicionirano u AFD-u, jedan od njih je čak i član Bundestaga, mrtav hladan, ozbiljno govorili, veli, dajte recite kakva je situacija, veli, kod vas ova istočna područja, veli, prilično iseljena, veli, pa mogli bi možda zajedno, mi bi kao financirali, ako dođemo na vlast, ne, da se kod vas otvaraju centri, ne, oni se boje reći kampovi, ne, jer im to vuče nekakvu lošu konotaciju iz Drugog svjetskog rata, jel? Nego to zovu centri, prihvatni centri, pa bi oni to kod nas, oni bi organizirali. Oni bi plaćali, im je naravno jeftinije platiti to da to dođe ovdje, nego da to imaju kod sebe, jel?
razgovarao sam s dečkima, imam prijatelja nekoliko koji su naši, našeg porijekla, a koji imaju security firme u Njemačkoj. Jedan od njih, njegova firma prilično jaka, blizine Minhena, je angažirana od države da radi security u kampu u mjestu, zove se Deggendorf, to je najveći, ja mislim, taj prihvatni centar za azilante. Ne? Zaštitari koji tamo rade nemaju nikakvog, naravno, sredstava za osobnu zaštitu, čak ni sprej nemaju. Ne? I vidio sam puno snimaka koji su napravljeni s mobitelima od strane zaštitara koji tamo radi, što se tamo događa i kako to izgleda. Svi ti ljudi, većina njih neće dobiti azil u Njemačkoj, kuće ih vratit će ih u prvu zemlju Europske unije u koju su ušli, a to je Hrvatska. Ja? Dijelom će tu nastradati Italijani kojima još uvijek ulaze, malo se to smanjilo nakon što se vlast u Italiji promijenila. I kad bi to vraćanje po tvojoj procjeni se moglo početi događati? Pa gle, ja ne mogu ti o datumima govoriti, međutim, čim se malo vlast promijeni, a tendencija je takva, jel? Gdje? U Njemačkoj, na primjer, ne, a i u Švedskoj. Ja mislim da je već vrijeme sazrijeva za tako nešto, da će početi vraćanje. Jeftinije mi je poslati njih u Hrvatsku natrag, nego ih transportirati na silu u Afganistan ili u Pakistan. Da. I ovo uporno nazivanje njih izbjeglicama je prevara, ne mislim da to nisu izbjeglice. Kakve izbjeglice? Ne, pa Pakistan je nuklearna sila, Bože dragi, koja nije u ratu, jel? Istovremeno postoje doista ne izbjeglice, nego prognanici i izbjeglice iz tog Pakistana koje Hrvatska ne želi primiti. Niti ne pokušava. Ja sam pokušavao intervenirati na nekoliko mjesta, recimo za jednu obitelj. Riječ je o kršćanima iz tih država, ne? Koji su tamo proganjani, maltretirani, koji su prisiljeni spašavajući živu glavu, bježati iz tih zemalja. Oni ne mogu dobiti azil. Da, ne zvuči baš dobro. Da. Znači, mogu se stvari zakomplicirati ukratko. Pa komplicirati se, posve sigurno. Znaš, mi živimo malo u mihuru, ne, zato jer nas hrane sa životom na vagi, životom, ne znam, pjevanjem, ili kako se zovu sve te televizijske emisije, kuhanjem, mršavljanjem, skakutanjem, a ono što se stvarno događa nam ne prikazuju. A događa se? Događa se, pa dovoljno se prošetati po Dugavama, ne znam za šta redakcije naše rade, no dobro, znam šta rade, ne? Pa pošalji novinare malo, nek prošeću po kafićima u Dugavama oko hotela Porin, pa nek razgovaraju s ljudima, ne samo šta je to terensko novinarstvo krepalo, ne, kod nas, ne, ovoga. Da. Nek razgovaraju ovdje rekord sa dečkima iz policijskih postaja, mislim, ne, ovoga, o intervencijama tamo, ne. Što se tamo događa. Da. Da ne govorim što se događa na tim rutama, dakle u tim pograničnim područjima, provale u vikendice, paljevine, krađe, ali sve se te priče naši mediji uredno sakrive. Kao da ne bi poticali mržnju, ne mislim što. To je taj mentalitet, to sve dok ti ne zakucaju na vrata, nije te briga za neki problem. To se na neki način ovdje promovira, takav pristup tim temama. Ne, pazi, počeli smo sa Splitom, jel? Uvijek pokušavam se staviti u nečije cipele, znaš, ne? Evo, stavi se ti sebe u cipele njegove, ne? Kako bi ti reagirao u toj situaciji?
išao bi na policiju prijavljivati 1 put, 2 put, 3 put, 5 put, 7 puta. Ili bi rekao, ajde, idemo to riješiti, pa ljeto, zima, što bi rekao moj odvjetnik. I eto. Ivanis. Dobro, Robi, jel spremaš možda neku reportažu, baš ovo mi je zanimljivo, nema terenskog, nema uopće toga. Nema terenskog novinarstva, ne znam. Sve je ad hoc, sve je ad hoc i mi ovdje što radimo nismo u mogućnosti se pozabaviti nekom temom. Ovo je drugačija forma. Volio bi, da mogu tu, imam jednog novinara snimatelja, pa da neko može otići nešto snimiti, napraviti reportažu upravo na ovo i to nekoliko dana da odlazi. Sjećaš se ti kad smo radili u velikim redakcijama, pa temom si se bavio po 10-15 dana, si obrađivao nešto. Evo, neki dan u blizini gdje živim izgorio je starački dom, 6 ljudi izgorilo. Slabo znamo, uopće, ne mislim, barem, dobro, ja nisam baš nekakav konzument mainstream medija, ali ne vidim, sad su rasprave ko je kriv, je li kriva županija, je li tamo SDP na vlasti, ili kriva država gdje je HDZ na vlasti, mislim, bezvezano je Generalno nam je problem sa domovima za stare u državi. Država je kriva zato jer troši novce na neke druge stvari umjesto da otvara domove umirovljenika, ne? Na koje ljudi čekaju, dakle govorimo o državnim domovima, ne znam koliko dugo. Pa dom umirovljenika, on je najjeftiniji, košta 500 eura mjesečno, koliko nije penzija većine ljudi. To je, znaš, i stari ljudi su dio obitelji, znaš, to je ko da, znaš, to je razbijanje obitelji, ne znam. Da, ali gledaj, nemaš mogućnosti, pazite, ne vreš. Ali mislim da ponekad ide se i čak i kad nije takva situacija. Znaš, stari ljudi bi morali ostati sa, znači, djed, baka, sa roditeljima, sa djecom, da cijela ta, kako bi rekao, vertikala generacija bude pod istim krovom. A dobro, to je malo, pomalo već anahrono. Ja osobno bih volio stare dane doživjeti u nekakvom takvom domu, negdje u prirodi, znaš, ne? Da kartam belu s dečkima, mojom generacijom, znaš, ne, i da ugovaramo bakice koje šeću po dvorištu, ne, a ne da mi trče nekako deca oko mene, ne. Dobro, onda ćemo i sa takvim željama da ti tako... Ali ne da zgorim po noći, normalno, u požaru, ne. To što je izgorilo, izgleda da je izgorilo, ne. Robi, evo, hvala ti lijepo na... Gdje smo pokrili sve, gdje smo mislili? Jesmo, tu sad, ova neka pitanja, vidim da smo ranije iz razgovora zatvorili. Jedno tu bilo još nešto oko Pupovca, ako hoćeš da se na to osvrnemo. Pa nema gledaj, to je preslika općenito ona o kojoj sam ti govorio, jel, o tim strukturama na vlasti, o toj deci komunizma, ne ovoga kojima on paše zato jer im osigurava ostanak na vlasti i jednima i drugima. On je u koaliciji s SDP-om i s HDZ-om s kim hoće, a najmanje dobrog radi pripadnicima srpske manjine u Hrvatskoj. Evo, moja Facebook prijateljica Radmila ga je molila nekoliko puta za pomoć, ima nekakve svoje privatne probleme koji su vezani uz državne strukture, nije joj ni odgovoreno. Dakle, koliko on pomaže samo sebi i krugu ljudi oko sebe, a koliko u stvari radi zla srpskom narodu, pripadnicima srpskog naroda u Hrvatskoj. Bolje bi bilo da ništa radi, nego da financira one jumbo plakate na ćirilici u predizbornom kampanji. Dobro. Robi, hvala ti lijepo na gostovanje. Hvala tebi koji si me pozvao. Nadam se da ćeš me pozvati kad se zarola, ja se nadam, drugi tjedan, u petak mi dođe dečki poslagat sve kad se zarola portal. Ajde. Normabel, imam 2-3 priče koje čuvam, neću se istrčavati, ali vjerujem da će biti zanimljivo posjetiteljima. Nije Severina na jahti, ali ovoga je... Nešto slično. Nije slično, ali... Je li bar jahta? Nije ni jahta. Dobro. Evo, kad krene, dođi pa ćemo
promovirati upravo sadržaj koji će se pojaviti. Nadam se da će to biti skoro. Ne znam da to već dugo pripremaš. Ma dugo pripremam, gledaj, odugovlačio sam dijelom i zbog ljenosti, jer međutim, velim, bio sam na toj operaciji, pa bi bila rupa, znaš, ono, glupo je krenut pa stat, jer će se ljudi razočarati, ne, onda su došli predizborna kampanja, nisam se htio uopće uvaljivati u tu priču, ne, prljat se, jer je kampanja bila prljava od početka, moraš se zaprljati time čim se dotakneš toga, a ne možeš se ne dotaći toga ako si medij, ja? Pa onda bolje da krenemo ovak, virgo intakta, ne? Sada. S proljeća. Da. Nikako s proljeća. Nekako s proljeća. Ok, Robi, evo ništa, onda toliko za sada, nadam se da se čujemo tim povodom uskoro. I ja isto. Evo, dragi prijatelji, to je bilo sve za danas. Vidimo se ponovo za 24 sata.